Liebe Schülerinnen und liebe Schüler, herzlich willkommen zu einer neuen Deutschstunde hier in unserem virtuellen Klassenzimmer. Heute für die fünfte Klasse und dem ersten Teil unseres Themas "durch das Jahr". Drage učenice i drage učenici, dobro došli ovdje u našu virtualnu učionicu na sat Njemačkog jezika. Danas ćemo započeti s prvim dijelom naše teme, kroz godinu. A ovo su naši današnji odgojno-obrazovni ishodi. Na kraju ovog sata ćete moći nabrojati godišnja doba, razlikovati i opisati pojedina godišnja doba i vrijeme, razumjeti jednostavne tekstove i rečenice na temu godišnjih doba i vremena i moći ćete pridružiti jednostavne tekstove pojedinim godišnjim dobima. Ono što će vam danas trebati je bilježnica ili list papira, nešto zapisati ili olovka ili kemijska i pripremite bojice. Trebaju vam slušalice i internetski pristup, neovisno o tome pratite li ovu lekciju preko laptopa, preko mobitela, preko tableta ili preko računala. Ovu video lekciju kao i svaku drugu koju pratite preko našeg YouTube kanala možete u bilo kojem trenutku zaustaviti, kako biste riješili zadatak ili kako biste nešto prepisali. und wir können schon anfangen mit unserer ersten Aufgabe. Erinnert ihr euch noch an Sjećate li se još naših godišnjih doba? Kako bismo ponovili naša godišnja doba, slijedi kratak online zadatak. Ovdje možete zaustaviti video zapis, prepisati ovu stranicu bit.ly kosa crta ti i pokušati putem igre vješala odgonetnuti o kojem se godišnjem dobu radi Kad riješite ovaj online zadatak možete se opet vratiti ovoj video lekciji Und hier sind unsere Jahreszeiten Der Frühling Der Sommer Der Herbst und der Winter Sigurna sam da ste bili uspješni I das nahte da je der frühling prolece der sommer Lieto, der herbst jessen und der winter sima und hier folgt schon die nächste aufgabe was verbindet ihr mit den jahreszeiten schreibt eure Mindmap in eure hefte evos Što vi povezujete s pojedinim godišnjim dobom? Napisat ćete vašu umnu mapu u vaše bilježnice. Pa krenimo. Was verbindet ihr mit dem Wort Frühling? Ihr könnt ein Wort oder einen Satz in eure Mindmap schreiben, ihr könnt aber die Begriffe ebenso malen. Što vi povezujete sjeć i proljeće? Možete napisati riječ ili rečenicu u vaše umne mape, a možete čak i nacrtati pojmove. Evo primjera. Alles ist grün. Sve je zeleno. Die Sonne scheint. Sunce sija. Blumen blühen. Vögel singen. Oda etwas anderes. Dakle, napišite ono što vi povezujete s godišnjim dobom proljeća. Unsere nächste Jahreszeit ist der Sommer. Was verbindet ihr mit dem Sommer? Sljedeće godišnje doba je ljeto. Napišite u vašu umnu mapu one pojmove koje vi povezujete s ovim godišnjim dobom. A evo primjera. Švimen das Meer, Ferien, Eis essen und so weiter. Die nächste Jahreszeit ist der Herbst. Sljedeće godišnje doba je jesen. Napišite u vaše bilježnice one pojmove koje vi povezujete s riječi jesen. Mogli ste napisati Alles ist bunt, sve je šareno ili samo riječ Wind, vjetar. Sigurna sam da imate nekoliko ideja i nekoliko pojmova koje vi povezujete s ovim godišnjim dobom. Naše posljednje godišnje doba je zima. Opet ćete napisati vašu umnu mapu u bilježnice i u umnu mapu unijeti one pojmove koje vi povezujete s riječi zima. Možete napisati Weihnachten, božić ili šne, snijeg. Dakle sve ono što povezujete s ovim godišnjim dobom. Odlično! Nakon što ste zapisali četiri umne mape u vaše bilježnice... Možemo se pozabaviti pitanjem i razmisliti: Wie ist das Wetter im Frühling? Kakvo je vrijeme u proljeće? Pogledajte malo sliku, malo razmislite i pokušajte onda reći kakvo je vrijeme u proljeće. A evo mogućih odgovora. Es ist warm. Toplo je. Ili sonnig. u prijevodu, sunčano je. Ili, esestajta, vedro je. Ovdje možete zaustaviti video zapis kako biste ove rečenice prepisali u vaše bilježnice. Možete li se sjetiti kakvo je vrijeme ljeti? Vijesta sveta emzoma. Es ist heiß. Vruće je. Ili, es ist sonik. Sunčano je. A sigurna sam da znate i da ljeti znaju biti ljetni pljuskovi, pa ćemo reći eskist, lije, odnosno pljušti. I ovdje možete zaustaviti video zapis kako biste prepisali ove rečenice. Sljedeće godišnje doba nam je jesen. Pokušajte se sjetiti kakvo je vrijeme u jesen. Wie ist das Wetter im Herbst? Es ist wolkig. Es regnet. Es ist neblig. es ist windig. Kad pogledate slike, neće vam biti problem prevesti ove rečenice. Es ist volkig, u prijevodu bi značilo oblačno je. Es regnet kiši, odnosno pada kiša. Es ist neblig maglovito je. Und es ist vindik, vjetrovito je. Ostalo nam je samo još za reći kako je vrijeme zimi. Wie ist das Wetter im Winter? Es friert. Es ist kalt. Und es schneit. Opet vam neće biti problem kad pogledate slike s desne strane reći prijevod ovih rečenica. Es friert je u prijevodu Smrznuto je. Es ist kalt. Hladno je. Und es schneit. Snježi, odnosno pada snijeg. Odlično! Nakon što smo prošli kroz vrijeme u pojedinim godišnjim dobima, slijedi vaš sljedeći zadatak. Opet se radi o online zadatku, stoga ovdje možete zaustaviti videozapis, prepisati ovu web stranicu bit.ly kosa crta ta sveta 123 i pokušati riješiti ovaj zadatak. U zadatku ćete morati spojiti slike s odgovarajućim rečenicama, a sve se slike, odnosno rečenice, odnose na godišnja doba i na vrijeme. Kad riješite ovaj online zadatak, možete se opet vratiti ovoj video lekciji. Und hier ist schon die Welche Jahreszeit das ist? Evo i nächste zadatka. Možete-li pogoditi, o kojem Jahreszeit dobu radi? Es ist kalt. Alles ist weiß. Es ist windig. Wir bauen einen Schneemann. Das ist... Richtig, das ist der Winter. Und wisst ihr, welche Jahreszeit das ist? Es ist sehr heiß. Die Ferien beginnen. Wir essen ein Eis. Es ist heiter. Das ist prima. Natürlich ist das der Sommer. Sehr gut. Und hier folgt noch ein Rätsel. Er was Ledi Okoimse jedna doburadi. Die Blumen blühen. Die Vögel singen. Es ist warm. Die Sonne scheint. Das ist? Richtig, das ist der Frühling. Und wie sieht es mit dieser Jahreszeit aus? Es regnet. Die Blätter sind bunt. Es ist windig. Die Sonne scheint nicht mehr so oft. Das ist... Genau. Das ist der Herbst. Sehr gut gemacht. Versucht nun, auf folgende Fragen zu antworten und schreibt die Antworten in euer Heft. Pokušajte odgovoriti na sljedeća pitanja i odgovore napišite u vaše bilježnice. Was ist deine Lieblingsjahreszeit? Koje tvoje omiljeno godišnje doba? Rečenicu možete započeti sa Meine Lieblingsjahreszeit ist. Sljedeće pitanje je Wie ist das Wetter? Kakvo je vrijeme? Možete rečenicu započeti sa Es ili Es ist. I posljednje pitanje je Was machst du oder was machen deine Freunde? Što radiš ti ili tvoji prijatelji? Rečenice napišite u vaše bilježnice. A evo kako primjerice vaše rečenice mogu izgledati. Meine Lieblingsjahreszeit ist der Sommer. Es ist sonnig und heiter. Ich habe Ferien. Ich schwimme. Sigurna sam, da ste uspješno odgovorili na pitanja i da ste rečenice napisali u vaše bilježnice. S ovim smo zadatkom stigli do kraja naše današnje lekcije, odnosno prvog dijela naše teme kroz godinu. Preostaje nam samo još popuniti našu tablicu samoprocjene. Budite iskrni i u tablici označite koliko ste bili danas uspješni. Možete li imenovati i razlikovati godišnja doba i vrijeme? Razumijete li rečenice i možete li ih pridružiti točnom godišnjem dobu i možete li napisati nekoliko rečenica o svom omiljenom godišnjem dobu. Nadam se da ćemo se družiti i sljedeći sat kada nastavljamo s drugim dijelom naše lekcije kroz godinu. Do tada, lijepi pozdrav.